Mi smo volonteri srednje škole Delice. Pogledajte što smo napravili ove godine. Ja sam Melan i volontirala sam u Delničkoj Ajmerskoj bajci i farbala sam u Černicu 26. Ja sam Marta i uređivala sam učionicu 26 i bila u skloništu za pse. Ja sam Rok, uređivao sam učionicu, sudjelovao u zelenoj čistki i šetao pse. Ja sam Valentina, volontirala sam u Crvenom križu, sudjelovala u zelenoj čistki i šetala pse. Ja sam Patricija, sudjelovala sam u zelenoj čistki i bila sam u skloništu za životinje. Ja sam Ema, bila sam u skloništu za životinje i sudjelovala u Crvenom križu. Ja sam volontirala na Gorsko-kotarskom festivalu Kotarfest. Radili smo pripremanje pozornice za glumce, prodavali ovakve majice i ulaznice za razne predstave. Sudjelovala sam u ličenju učionice hrvatskog jezika i potrudili smo se da budu prirodni motivi sa citatima iz hrvatskog. Osjećam se iznimno ponosno na naše učenike jer su bili motivirani u volonterskim aktivnostima koje su bile iznimno raznolike. Sudjelovali su s puno volonterskih sati i na taj način obogatili sebe kao osobe, pomogli društvu i nas učinili ponosnima. Pa sad si mi upravo smiješ. Zato što time pomažem drugima i osjećam se ispunjeno. Zato što je to super aktivnost u kojoj se svi družimo, a pritom činimo dobro drugima. Volontirala sam zato što sam htjela razveseliti djecu. Osjećam se boljom osobom i volim ljude i životinje. Volontirala sam zato što volim životinje i smatram da svaki mali čovjek može raditi velike stvari.